Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Dobitak druge šanse i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas u našem studiju. Zaustavili se jezičac baš na polju jackpot, osvojili ste najveći dobitak vrijedan čak 1 000 000 kuna. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer ako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za novi milijunski dobitak. Pogledajmo uplate ovog kola. U ovom 47. kolu jackpot sedmice iznosi 10 500 000 kuna. U igri Joker u 127. kolu jackpot iznosi 500 000 kuna. Napominjamo i kako dobitak 6 plus 1 iznosi 400 000 kuna i igrajte Joker, dobici su 2,5 puta veći. Pogledajmo večerašnje brojeve. 5 6 8 8 6 0 Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 5, 6, 8, 8, 6, 0. Pozivamo igrače koji su 28. svibnja odigrali Loto 7 na prodajnom mjestu Lutrije Dalmare Centar Šibenik da provjere svoje listiće jer čekamo dobitnika druge šanse. A evo nam i prvog broja. 34. 4. 32. Шеснаест. Три. Двадесет један. I čekamo još dopunski broj. 10. Dobitna kombinacija ovog kola glasi. 3, 4, 16, 21, 22, 32, 34, a dopunski broj je 10. Vrijeme je sada za poruke Hrvatske lutrije. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Zabavi se uz srećku Maxi Biseri. Uz dvije bonus igre osvoji do 20 dobitaka i do 400 000 kuna. Lutrija, dodir sreće. Sve, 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 sve! Što? Što? Ništa. Imam sve! Ništa! To! Pogodio ili ne? Dobitno je. Igraj sve ili ništa svaki dan i osvoji jackpot od 600 000 kuna. Slijede nam dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena kao ni 6 plus 1, ali zato su tu ostali vrijedni dobici.
U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u Vodicama na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Evo i što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500.000 kuna. Dobitak 6 plus 1 iznosi 400.000 kuna, sedmica iznosi 10.700.000 kuna. Samo u igri Loto 7 imate drugu šansu za dobitak, jer vaša potvrda uplati na kojoj nije ostvaren dobitak u igri Loto 7 može postati dobitna. Svako kolo izvlačimo dobitnika koji će imati priliku okretati kolo s dobicima i osvojiti sve do 1.000.000 kuna. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta, dakle na lutrija.hr. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u ovom 47. kolu u igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 3, 4, 16, 21, 22, 32, 34 i dopunski broj je 10. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500.000 kuna. Dobitak 6 plus 1 iznosi 400.000 kuna, dok sedmica iznosi 10.700.000 kuna. Čestitamo svim sretnim dobitnicima, a do sljedećeg susreta lijep pozdrav!